Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Predstavljeni su rezultati projekta Energetska obnova zgrade doma za starije i nemoćne osobe Lovret. Županija je sudjelovala u financiranju ovog projekta sa 60% financijskih sredstava, dok je ostalih 40% iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Održana je 35. županijska skupština. Raspravljalo se između ostalog o koronavirusu, proračunu i novim ulaganjima, izgradnji regionalnog centra u Lećevici te podnošenju izvješća o radu županijskih javnih ustanova. Biciklisti humanitarnog projekta Put za život biciklirali su više od 1000 km iz daleke Njemačke, te nakon više od tjedan dana stigli u Split. Na tom putu podršku im je pružila i Splitsko-dalmatinska županija. Nešto više od 3 milijuna kuna bilo je potrebno za energetsku obnovu doma za starije i nemoćne Lovret. Splitsko-dalmatinska županija financirala je 60%, a preostali iznos je iz EU fondova. Da, uistinu energetska obnova doma Lovret je jako važna investicija, ali ne samo ekstetski, nego i funkcionalno. Moram zahvaliti odmah u startu časnoj sestri Mirjam, ravnateljici doma. Pratili smo ovih 7 mjeseci i COVID-a, oni nisu ni po tom pitanju imali nikakvih problema. Uredili su objekt. Kada je ona došla kod mene, časna sestra, da bi uređivali taj objekt, onda je tada preko fonda se moglo u omjeru 60-40 u postotku. Ukupna vrijednost je bila 3 milijuna i 170 tisuća kuna, što znači da je naših županijskih sredstava 1 milijun i 910 tisuća kuna otprilike. Projekt energetske obnove doma Lovret započeo je, evo sutra će godina dana. Dakle, kroz taj projekt dom će dobiti na uštedi energije prema svim standardima predviđenim projektom, a to je negdje otprilike oko 80% uštede na dosadašnjoj potrošnji energije. Unatoč korona krizi, radovi su se odvijali nesmetano i završeni su u roku. U dom Lovret, koji skrbi o 106 korisnika, među kojima su većina nepokretna i slabo pokretna, na svu sreću nije ušao koronavirus. Rezultati ovih postupaka doveli su do iznimnih brojki ušteda, pa će tako godišnja ušteda na smanjenje primarne energije biti više od 83%. I ono najvažnije, zbog kojih se i krenulo u ovaj projekt, korisnici doma Lovret, njih stotinjak, imati će bolji i kvalitetni život u svom domu. Na 35. sjednici Županijske skupštine raspravljalo se o 38 točaka dnevnog reda. Sjednica je započela s pitanjima oporbenih vijećnika u sklopu aktualnog sata. Na početku se istaknuo regionalni centar u Lećevici, projekt od najveće važnosti za stanovnike u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Rokovi se poštuju te će se sve izvršiti prema dogovorenim terminima i uvjetima, istaknuo je župan. Predstavljen je i rad regionalnog centra čistog okoliša zaduženog za Lećevicu. U utvrđivanju cijene zemljišta, dakle direktno i konkretno, bez nekih opisa ću vam reći, utvrđivanju cijene zemljišta relevantna je procjena ovlaštenog vještaka koji zato je certificiran, jel tako? Mi smo do sada, obzirom da je izišao zakon o metodologiji procjene zemljišta, a i pravilnik koji uređiva kako se vrši procjena zemljišta da bi ona bila relevantna u kontekstu ove prihvatljivosti zadataka, rađene su 4 procjene i država Hrvatska je poklonila Splitsko-dalmatinskoj županiji 150 tisuća kvadrata, ostatak je privatno zemljište. Zbog toga što su te 4 procjene rađene, koje je tretiralo povjerenstvo, utvrđeno je da na svakoj procjeni postoje određene pravne dileme i radi te sigurnosti županija, što ima zakonsko pravo, uputila Visokom državnom procjeniteljstvu da osnovano utvrdi konačno koja je prihvatljiva cijena zemljišta. I procjeniteljsko povjerenstvo je ljetos dostavilo procjenu. Županija je kontaktirala ovlaštene osobe koje će obavljati tehničke radnje. Obavljen je prvi dio razgovora sa predstavnicima vlasnika zemljišta i do iduće skupštine
smatram da ćemo tu temu riješiti ili kroz opciju A ili kroz opciju B. Korona situacija istaknula je manjak zdravstvenih djelatnika. Do posebnog izražaja je to došlo u ovoj situaciji COVID pandemije, kada je zaista veliki broj zdravstvenih djelatnika i medicinskih sestara samo prijegorno sebe dalo na svim razinama, od umirovljeničkih domova, hitne pomoći, doma zdravlja, bolnice i svih zdravstvenih ustanova. Ja im od srca ovdje svima još jednom od srca govorim iskreno hvala. Raspravljalo se o aktualnoj epidemiološkoj situaciji i novim mjerama. Epidemiološka situacija nije takva da bi trebala na Hvaru testirati subotom i nedjeljom. Uglavnom, ako je neko od pacijenata ugrožen, onda ga naravno obiteljski liječnik ili liječnik hitne medicine procjenjuje da ide u bolnicu, a ako nije životno ugrožena, nadamo se da nije, onda se testira ili petkom ili ponedjeljkom i test odmah dobije u roku od par sati. I ne zaboravite da svi ti testovi koji se uzimaju na Hvaru trebaju doći i u Split i to sve organiziramo i dobije se nalaz u roku od nekoliko sati. Mislim da smo napravili maksimalno Splitsko-dalmatinska županija šta može za svoje građane, nastojat ćemo i dalje šta više. Biciklom od Frankfurta do Imotskog, po kiši, hladnoći i buri. Sve za udrugu Sanus i sve za djecu koja se bore s opakom bolešću. Trojici dugogodišnjih prijatelja danas je 10. dan putovanja, a 1400 km iza njih. Do sada su prikupili nešto malo manje od 14.000 eura na njihovom putu za život. Ovo je danas 10. dan našega puta za život. Prešli smo nekih 1400 km i ostalo je još 90-ak do Imotskoga, do naših zmijavaca. Prešli smo Alpe, bili smo na minusu, bili smo na plusu, na vjetru, na kiši, na suhome i sve smo to prebrodili, eto, jednostavno zato što smo imali podršku dragi ljudi i dragi ljudi oko nas, naravno, i ljude koje ne poznajemo. I velika nam je čast da smo ovo mogli sa vama napraviti i htio bi se isto zahvaliti, naravno, svim donatorima, jer na kraju krajeva mogli smo mi uprazno pedalati da nije bilo tih ljudi koji su prepoznali u biti šta mi radimo i na šta želimo skrenuti pozornost. Prije 5 godina sam otišao u Njemačku, trbuhom za kruhom bi se reklo. Gore sam upoznao Miljenka igrajući nogomet, non stop smo se družili, zajedno smo bili. I eto, na početku godine on je došao na tu ideju da tako, pokrene tako nešto. Ja kao prijatelj stao sam na njegovu stranu i eto ga. Miljenko je prije 10 godina pobijedio rak limfnih žlijezda, a ovom humanitarnom biciklističkom avanturom želi motivirati i ohrabriti svu oboljelu djecu. Koliko je bitno pomagati zna i Josip Vučković, volonter udruge Sanus, koji se i sam borio s bolešću 2 godine. Na svu sreću, sada je to iza njega. Najbitnije je da vraćate nazad. Mislim, svoj vi ste dobijali svu tu ljubav, svu pažnju kad ste bili bolesti u potrebi. I najbitnije je tu ljubav vratiti nazad nekako pomaganjem susjedima, ne znam, nekim malim stvarima. Nisu bitne, ja mislim, velike stvari, bitne su osmijeh i zagrljaj i od toga se kreće u početku. Na njihovom putu podršku im je pružila i Splitsko-dalmatinska županija. Hvala Miljenku, Marku i Tomislavu na ovoj velikoj žrtvi. Žrtvi koja simbolizira senzibilnost svih nas, kako trebamo iz svojih udobnih domova i fotelja pomagati onima kojima je to uistinu potrebito. Ne može mi nitko reći da u datom trenutku nekome pa 100 kuna, 100 kuna, ali nas 10.000 po 100 kuna itekako može pomoći ovim mladim ljudima da postanu danas i Miljenko, i Marko, i Tomislav. Udruga Sanus s ljubavlju okuplja 145 roditelja oboljele djece od malignih bolesti. Kroz uporan rad promiče se razumijevanje i tolerancija, nesebičnost i uzajamna pomoć. Svi koji se žele priključiti, informacije mogu pronaći na službenim stranicama udruge. Želja za pomoći pravi je put. Put za život. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!